340 tisuća dolara je ušlo u Bitcoinu u akademiju i s tim ćemo se baviti u ovom videu. Imamo dosta vijesti iz kriptosvijeta. Prije toga samo sinoć je bio jako dobar webinar, bilo je dosta ljudi. Reprizu smo stavili za sve vas koji ste propustili. U opisu ovog videa imate link, kliknete, sat vremena traje, možete pogledati, pogledati za sebe da li je ovo za vas dobra prilika. Svi živi zarađuju, svi živi uzimaju ozbilje novce. Zašto ne bi i vi? Idemo dalje prije Akademije, samo Algorand. Zašto Algorand? Zato jer mnogi govore kardano, velike stvari će se sada događati, kojeg nemam pojma 21. 22. Uh, onda imamo 13. Ethereum, velike stvari. Međutim, svi zapostavljaju Algorand. Algorand isto ima neke update -ove. Algorand isto radi velike stvari i oni će dobi, dobiti puno veću brzinu na transakcijama i ono što se zapostavlja je, je danas je 9. mjesec, znači 10, 11, koliko, 60 i nešto dana je ostalo do svi svjetskog prvenstva gdje je Algorand jedan od glavnih sponzora, o Algorandu će se pričati, jednostavno mnogi sada kažu ovaj trenutak za buy the rumor, sell the news, mnogi očekuju da će cijena ići gore do 12. mjeseca i onda kad svi budu kupovali, jer kao to je to, Algorand, svjetsko prvenstvo, svi o tome pričaju, NFT koji će FIFA izbaciti i tako dalje, međutim, tad će ovi koji danas i ovih dana kupuju, vjerojatno prodavati, dampati, uzimati lijepe novce. Nije financijski savjet, nije kripto savjet, tako da čisto samo jedno skretanje pozornosti istražite malo Algorand, vidite što tu ima. A prije akademije još malo do Brazila. Podaci kažu ovo što su uspjeli mjeriti na centraliziranim mjenjačnicama tamo u Brazilu. U, pet to, u petom mjesecu su Brazilci u kriptovalute uložili novog kapitala 912 milijuna dolara. Znači skoro milijardu dolara. Velika, velika ekspa u Brazilu. A sad ću vam pokazati jedan jako zanimljiv detalj. Pogledajte ovo, možda ste već i naišli na društvenim mrežama na ove podatke. iPhone četvorka tada u Bitcoinu da ste ga kupovali. 2857 Bitcoina tada. Onda izašao iPhone petica, 16,6 bit, 16, Bitcoina. iPhone šestica kad se pojavio na, da ste ga kupovali u Bitcoinu, 2,17 Bitcoina. Onda imamo iPhone sedmica, 1,28 Osmica, desetka, 11 12, 13, 14. I pogledajte sada kako se stvari mijenjaju. Doći ćemo do toga da ćemo plaćati iPhone. 17 iPhone, 18 svega, par satošija kako je krenulo. A prije nego vam pokažem koliko je novca i kako ušlo u Kripto Akademiju, želim vam pokazati još jedan jako zanimljiv detalj, a to je ovaj podatak od 1910. do danas, kad vam kažu da je Bitcoin volatilan. Pogledajte koliko je dolar izgubio na vrijednosti do današnjeg dana. 96% je izgubio na vrijednosti. Imamo nešto još jako zanimljivo, kaže zapamtite kad budete čitali nešto negativno, negativno o Bitcoinu u novinama. Pogledajte ovo, nekada su se mediji izrugivali nečemu što se zove internet. Pazite, internet. Neki, pojavio se neki internet te tamo davne godine i svi se ismijavaju toj nekoj novoj ideji budućnosti. Isto tako danas se svi ismijavaju tom nekom Bitcoinu. Ne znam da li ste primijetili, kruži jedan lažni oglas, tako da budite oprezni, pogotovo vi ako ste novi u kripto svijetu, ovakvi stvari ćete se nagledati. Pogledajte ovo gore, piše sponzorirana objava, znači Tesla izmišlja novi elektronički novac. Uglavnom ovakve stvari kad vidite nikad ne otvarajte ovakve oglase, budite ozbiljni, budite oprezni. Jedna jako zanimljiva rečenica koju sam našao kaže ljudi koji odbijaju pomisao da kupuju Bitcoin po 18, 19, 20 tisuća dolara su baš oni ljudi koji će prvi u redu stajati da ga kupe kad mu cijena bude 70, 75 tisuća dolara. Prije ostalih vijesti samo informacija, YouTube nikad ne šalje onaj notification za nova shorts videa, tako da ima dosta videa tu na kanalu koja siguran sam niste pogledali, tako da nekad onako kad imate vremena slobodno bacite oko na kanal, uvijek ćete naći nešto novo jer vam YouTube neće poslati obavesti za shortseve, a ima ih na kanalu. Idemo dalje vezano za Kripto Akademiju. Znam da ovdje na Balkanu sve koji prate kriptovalute zanima Kripto Akademija, pa evo jedan podatak čisto da su Jack Dorzi i Jay-Z poklonili 340 tisuća dolara u Bitcoinu za akademiju, znači kripto akademija u Americi, u New Yorku, koja obrazuje studente, mlade ljude, sve one koje zanimaju kriptovalute, sve one koje zanima budućnost koja dolazi i ova akademija te ljude sprema za budućnost. Tako da ja imam veliki respekt za njih. Zapratite kripto teme na TikToku, a ako niste pogledali zašto mislim da ću uzeti X5 na Audius projektu, e onda pogledajte i ovaj video koji vam je tu na ekranu, a mi se vidimo uskoro.